Smrt je gorka čaša, ispiće je svako, ko se ne pripremi, kajat će se jako. Svaka druga čaša može se odbiti, a smrt nam se ne da ni s kim zamijeniti. Da li si ikad o tom, brate, razmišljao, jel ti ladni kabur ikada umpao? Tvrde da će Jordan, zemlja duše hladi, eto šta nas čeka, prijatelju jadni. Težak ispit slijedi, zar ne imaš strah? To je obećanje velikog Allaha. Zlo i dobro tvoje uz tebe će ići, i dva bratri oca u kabur će stići. Tvoj tete života sa uz tebe ide, da ga suvođije pretresu i vide. I najveću tajnu oni će otkriti, mnogo će te pitat, teško će ti biti. Prijatelji tvoji plaču i cvijele, mrijeti se mora, tako oni vele. Teške suze liju, al te ostavljaju, i strogom munkiru tada te predaju. Jedni te celime, a drugi te prime, to je Božji zakon, mili pobratime. A kad se probudiš, vidjet ćeš očima, kako je tebi, sresti se sa melecima. Nekog će pozdravit i blago mu reći, živi prijatelju, u vječnoj ti sreći. Nekoga će mrskim imenom prozvati, znaš li gdje si došao, žalosna ti mati. Ti si čuo za nas, to ćemo ti doći, ko